U ovo novo doba nadam se da ste dobro i da ste sigurni. Obzirom na mjere ne preostaje nam ništa drugo nego raditi individualno. Moje ime je Saša Kanazir, nogometni sam trener s UEFA licencom s 10-godišnjim iskustvom rada s djecom, momčadski i individualno. Ok, što se tiče metodike žongliranja, dakle jako često ćemo vidjeti da igrači žongliraju na ovaj način, može. Gdje u stvari žongliraju dolje iz stopala i ok je u smislu razvijanja kinestetičkog osjećaja za loptu. Ja osobno ne preferiram taj način, nego preferiram ovaj način. Dakle, razlika je u mjestu dodira sa loptom, njegova noga je ispružena, stopalo mu je ispruženo, lopta se ne rotira i dodiruje loptu puno više nego ako dolje žongliramo iz globa. Ok, dobro, možeš zaustaviti, daj mi malo loptu. Kad krećemo sa razvojem metodike žongliranja, znači igrači će, naravno u startu neće moći žonglirati, lopta će im bježati. Dakle, krenut ćemo na način da će uzeti loptu u ruke, bacit, udarit i ulovit. Hop, uzet, bacit, udarit i ulovit. Ono što je bitno, bitno je da su prsti ispruženi, da dignemo i da udaramo da udarac noge i lopte bude nešto više. Na ovaj način, ako žongliramo na ovaj način, počet će nas ovdje kak se zove mišić zatezat, koji u konačnici će nam biti i odgovoran i za šut i za šprint. Prema tome na taj način vježbamo i ta dva segmenta. Nakon što igrač uspijeva udariti i sa lijevom i sa desnom svaki put na način da se lopta ne rotira i da je ulovi u ruke, prelazimo na situaciju gdje će baciti, udarit će i radit će skip. Nakon što uspijeva raditi cijelo vrijeme i sa desnom i sa lijevom, udarit će, bacit će, pa će raditi sa jednom nogom, pa ukoliko može udari, pa napravi 2, pa desnom, pa prelazi na 3 i tako dalje. Kad može napraviti 10 komada bez problema, onda prelazi na žongliranje desna-lijeva. Dvije najčešće greške koje će se događati, neće ispružiti prste. Ukoliko ne ispružim prste, lopta napada svaki put mene. Greška broj 1 i greška broj 2, doticaj noge i lopte je prenisko, ukoliko digni glavu. Ukoliko se to dogodi, onda lopta odlazi od mene. Dakle, ono što je bitno da bi to izbjegli, prvo će si početi bacat, pa će osjetiti u kojem trenutku treba udariti loptu i u konačnici to žongliranje, možeš još jednom pokazati, treba izgledati ovako. I hvala, super. Ako vam se svidio video, nemojte ga zaboraviti lajkati. Svakako ostavite svoj komentar što mislite o videu ili prijedlog tema koje biste željeli vidjeti u budućim treninzima. Također, nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal kako biste dobili obavijest kada je novi video na mreži.